Prijedočanin Rezak Hukanović ljeto 1992. godine proveo je kao zarobljenik u logorima smrti Omarska i Manjača. Osim za vlastiti, strahovao je i za život svog 16-godišnjeg sina koji je bio zatočen s njim. Knjiga Deseta vrata pakla nastala je iz potrebe da se zabilježe sjećanja autora i ostalih preživjelih logoraša. Ja dolazim iz grada u kojem je počinjen zaista neviđen zločin, iz grada u kojem nije bilo ratnih dejstava, a ubijeno je blizu 4000 ljudi, mahom Bošnjaka. Grada u kojem nije bilo ratnih dejstava, a bila su tri koncentracijona logora, od kojih je Omarska zasigurno najgora. Blizu 1000 logoraša u Omarskoj nije dočekalo, dakle, slobodu. 102 djece u ubijenom gradu. Majka Hava Tatarević je u svojoj kući izgubila 6 sinova i muža. Dakle, to su samo neki od podataka koji, nažalost, obilježavaju moj grad koji je... Sinoć sam bio u Srebreniku pa sam rekao da mi je drago da sam u gradu koji pjeva, koji ima dobre pjevače, koji je poznat po tome da, nažalost, rekao sam, ja dolazim iz grada koji je poznat po zločinu. U Prijedoru se prisjetio se Hukanović, prije rata lijepo živjelo. A onda, kao u trenu, bajka se pretvorila u tragediju neslućenih razmjera, iako je riječ o gradu u kojem nije bilo ratnih dejstava. Ja sam imao tu nesreću da sam zajedno sa 10.000 Bošnjaka Pridura, i ne samo Bošnjaka, dakle, bilo je tu Hrvata, bilo je tu Nesrba, kako oni to kažu. Bili smo po tim logorima, dakle, to je bio Keraten, Trnopolje i već spomenu Omarska. Da tragedija bude veća, ja sam bio sa sinom koji je imao tada 16 godina. Evo za kraj neka bude onako jedna fina poruka, a to često govorim na promocijama. Moj otac je bio u njemačkom logoru u Drugom svjetskom ratu. Ja sam bio u ovom ratu logoru, moj sin je bio. Dakle, ja sam ovu knjigu napisao da moj unuk to ne doživi. I ne samo moj unuk, dakle, i tuđa djeca i tuđi unuci, tuđa braća. Deseta vrata pakla, iako objavljena prije niz godina, ponovo je predstavljena tuzlanskoj publici s namjerom da se zločin ne zaboravi, ističe Hazi Mujčinović, stručni saradnik za produkciju u BKC-u Tuzlanskog kantona. Bosanski kulturni centar u svom radu treba da baštini ovakve stvari, dakle, ovu tematiku, kako bi podsjećali buduće generacije na ono što je, jeste da je knjiga izašla davnih dana, ali evo mi smo nakon, mogu slobodno reći, više godina organizovali ponovo promociju ove knjige, kako bi i publika u Tuzli doživjela, dakle, živu riječ autora. Rezak Hukanović redovni je član Društva pisaca Bosne i Hercegovine i autor desetak knjiga i zbirki pjesama. Knjigu Deseta vrata pakla predstavio je proteklih godina širom svijeta, od Europe do Australije.